9. svibnja. Najveća godišnja zabava u Moskvi, koja traje desetljećima u svom izvornom obliku kao parada povodom Dana pobjede, slavi trijumf Sovjetskog saveza nad Njemačkom u Velikom domovinskom ratu. To nije samo moj omiljeni dan u ruskom kalendaru za nabavu novih snimki. Također je bio predmet političkih intriga u svakom izdanju otkako je invazija započela. Ja sam recimo dovoljno star da se sjećam smiješnog medijskog brbljanja 2022. godine, kada su ljudi to stvarno mislili. Vladimir Putin bi iskoristio priliku da proglasi pobjedu u Ukrajini i povuče se na granice slične onima koje su postojale prije. 48 mjeseci kasnije rat se nastavlja. A sada se većina nagađanja svake godine svodi na to što Rusija još uvijek može napraviti s paradom. I zbog nedostatka opreme uslijed gubitaka na istoku Ukrajine, kao i zbog povećanih sigurnosnih zabrinutosti zbog dalekometnih dronova i krstarećih projektila, nazvani po slatkim ružičastim pticama. I dok nastavljamo uživati u ovim mnogo ugodnim kadrovima, dopustite mi da prijeđem na mnogo ozbiljniju temu. O tome što bi se ove godine moglo dogoditi 9. svibnja. I dalje se nagađa da bi Putin ovaj put mogao biti na meti u sred otvorenih najava Kremlja o smanjenoj paradi i raznih izvještaja o tome da Putin pojačava svoj opći sigurnosni aparat. Dakle, za danas želim se usredotočiti na 3 stvari. Prvo, obradit ćemo 2 prijedloga o kratkoročnom primirju koja bi trebala jamčiti sigurno slavlje u Moskvi, a jedan od njih uključuje i duhovitog ukrajinskog trola. Zatim ćemo postati ozbiljniji opisujući strategiju koja stoji iza općeg sigurnosnog problema i što ona govori ne samo o napadima na dan pobjede, već i o onome što se trenutno događa. I na kraju stavit ćemo ovo u kontekst šireg izvješća o tome kakva je sigurnosna situacija Putinova režima. Ali krenimo s besmislicama o primirju. I dopustite mi da ovo započnem riječima da će ovaj razgovor biti više šaljiv nego ozbiljan. Kao što je parada godišnja tradicija, tako je i Rusija svake godine najavljuje primirje kako bi obilježila veliku sovjetsku pobjedu. Zapravo to je samo način da Putin može održati svoju paradu bez ometanja. Neće vas iznenaditi da je pridržavanje tih primirja bilo u najboljem slučaju vrlo nedosljedno. Međutim, ove godine Ukrajina je odlučila napraviti nešto smiješno. Ranije ovog tjedna Zelenski je najavio da, naravno, Rusija može imati svoje primirje. Međutim, neće započeti 9. svibnja. Umjesto toga, počet će 6. svibnja. Od tada bi Ukrajina uzvraćala istom mjerom kao Rusija. Nema pucanja na Ukrajinu, a onda nema pucanja ni na Rusiju. Milo za drago. U osnovi, Ukrajina je pokušavala pokazati besmislenost jednostranih primirja. Ne možeš samo reći da je primirje i gle čuda primirje. Shvaćam poantu jer je Rusija doista nastavila rat kao i obično. Dakle, nagađanja se tada okreću prema tome što bi Ukrajina mogla učiniti tijekom dana pobjede, dok Rusija ponovno upozorava da će biti ozbiljnih posljedica ako Ukrajina poremeti svečanosti u Moskvi. Napomena za Kremlj i sve ostale koji ne prate ovaj širi rat. Što će Rusija učiniti? Napasti Ukrajinu? Moskva nema dodatnih karata u rezervi, jer je sve već odigrano ili je izvan opcija zato što Peking ne bi bio zadovoljan. Ne možeš samo prijetiti da ćeš pobijediti u ratu, jer da si mogao, već bi to učinio. Sada, ako pogledamo širu sliku, opisao bih cijelu ovu priču o uzajamnom primirju kao odvlačenje pažnje. Primirje koje je naredio Zelenski odjeknulo je u medijima kao majstorski potez, razotkrivajući licemjerje Kremlja po pitanju primirja. Bilo kako bilo, to praktički nema nikakav stvarni utjecaj na vojnu situaciju i nisam siguran tko, nakon 4 godine, još nije stvorio mišljenje o tome koja je strana u pravu. Dakle, Ukrajina je dobila onoliko koristi koliko donosi pozitivan medijski zamah među pratiteljima rata. Ali priča od prave važnosti i ono što će se dogoditi na dan pobjede ili neposredno prije dana pobjede. Dakle, razgovarajmo o tome. Iako dan pobjede nudi vizualno upečatljiviji prikaz općeg strateškog problema raspoređivanja obrane, ovo je i dalje samo slučaj raspoređivanja obrane. Možda se sjećate kako ovo funkcionira iz nekih naših prethodnih istraživanja dileme, ali dopustite mi da vas brzo podsjetim. Pretpostavimo da Rusija ima nekoliko potencijalnih obrambenih slabosti,
svaku s jedinstvenom razinom ranjivosti i skup obrambenih resursa koje može rasporediti na bilo koju od tih lokacija. Ključna spoznaja je da Rusija ne bi trebala ravnomjerno rasporediti resurse između ta dva mjesta. Umjesto toga, Rusija bi trebala promatrati relativnu ranjivost ta dva mjesta i rasporediti resurse sve dok krajnji rizik ne bude izjednačen između njih. To je zato što, ako previše resursa dodijelite jednom od njih, Ukrajina jednostavno napadne onaj ranjiviji, a svaki obrambeni resurs dodijeljen drugome zapravo je bio besmislen. Sada zamislite da se odjednom pojavi treća potencijalna meta niotkuda. To je uostalom situacija s paradom povodom Dana pobjede. Jedan dan u godini postoji još jedna meta koja nema praktičnu vrijednost, ali iznenada postaje važna u propagandne svrhe. A da, i ne govorimo o tome što će brojni vipovi sjediti na otvorenom na ulicama Moskve. Nažalost, po Rusiju, postojanje parade ne priziva čarolijom ni gomilu novih sigurnosnih snaga. Umjesto toga, Kremlj je ostao s istim brojem obrambenih sredstava kao i prije, ali sada ima novu, slabu točku koju mora pokriti. Tako Rusija na kraju razvodnjava svoje obrambene napore na drugim mjestima, opet zato što mora izjednačiti sigurnosne ranjivosti na svim ciljevima. Iz ovoga proizlaze 3 implikacije koje možda nisu odmah očite. Prvi zaključak za Ukrajinu nije ranjivost same parade. Umjesto toga, riječ je o nedostatku odgovarajućih obrambenih resursa za pariranje, što čini ukupnu ranjivost drugih mogućih meta znatno većom. Druga, svaka nagađanja o tome što bi Ukrajina mogla napasti 9. svibnja moraju biti popraćena odgovarajućom dozom poniznosti. Strateško razmišljanje prve razine je da je parada ranjiva, pa će očito ona biti meta. Strateško razmišljanje druge razine je da će, budući da Kremlj želi zaštititi paradu, tog dana očito biti povođene postojeće mete umjesto parade. Treća razina strateškog promišljanja je da sve to na kraju dođe na isto, jer optimalna raspodjela obrane nalaže da sve mete budu jednako ranjive. A četvrta razina strateškog promišljanja je da Rusija ne zna točan kapacitet Ukrajine za napad na bilo koju od tih meta, pa pokušava izjednačiti ranjivost na temelju svoje najbolje procjene ukrajinskih sposobnosti. Za uzvrat, ono što određuje krajnju metu Ukrajine doista su informacije koje samo Kijev zna. Posljedično, nema puno smisla da mi nagađamo koja bi stvarna meta bila. Jer da mi znamo tu informaciju, sigurno bi i Kremlj znao tu informaciju, pa to zapravo nije privatna informacija kao što se prvotno pretpostavljala. Na kraju, već vidimo korist parade za Ukrajinu. Rusija ne može samo puknuti prstima i postaviti sve sigurnosne sustave u Moskvi u 8 ujutro 9. svibnja. Umjesto toga, Kremlj mora početi premještati protuzračnu obranu na položaje nekoliko dana unaprijed. To znači da postojeće mete, poput ruskih rafinerija, već imaju oslabljenu sigurnost. Primijetit ćete da je Ukrajina u posljednje vrijeme imala više uspjeha u svojim napadima, iako je teško razdvojiti učinak Dana pobjede od općeg stanja ruskog zapuštenja. Prelazimo na našu posljednju temu za danas. Parada i sigurnosna situacija oko nje dolaze u vrijeme kada se čini da je Putin sve zabrinutiji za stabilnost svog režima. Procuralo izvješće počelo je kružiti među zapadnim medijima, navodno iz jedne europske obavještajne agencije, sugerirajući da je Kremlj u većim problemima nego što se javno misli. Da sažmem neke od glavnih tvrdnji, svatko tko dolazi u kontakt s Putinom pod pojačanim je nadzorom. Putin provodi manje vremena u bunkeru u Moskvi, a više vremena u bunkeru u Krasnodaru. A bivši ministar obrane Sergej Šojgu je središnja figura potencijalne zavjere za državni udar. Zadržimo se trenutak i stavimo svaku od ovih točaka u pravi kontekst. Nisam siguran zašto je točka o nadzoru dobila toliko pažnje, jer zvuči kao da se paranoični autokrat ponaša kao tipični paranoični autokrat. Da to povežem s Danom pobjede, Rusija opet ne održava marš besmrtnog puka, jer bi to značilo da hrpa nepoznatih ljudi stoji blizu Putina. Rekao bih da ove informacije samo dodatno oslikavaju temu za koju smo već znali da je istinita. Točka o Krasnodaru je zanimljivija. Nalazi se ovdje na jugu zemlje. Moskva je ovdje gore. Oba su otprilike jednako udaljena od teritorija pod kontrolom Ukrajine,
ali ruta prema Krasnodaru može voditi iznad velikog prostranstva vode bez obrane, dok je dronove koji idu prema Moskvi lakše presretati jer im se prilazi prirodno sužavaju. Ovo nam govori da je Putin više zabrinut zbog domaćih prijetnji nego zbog ukrajinskih prijetnji. Ili barem vjeruje da je Ukrajini lakše regrutirati agente u Moskvi nego u Južnoj Rusiji. Također je zanimljivo da vjeruje kako je za sigurnost režima bolje biti izvan glavnog grada nego unutar njega. Ovo preokreće opću logiku načina na koji državni udari funkcioniraju. Pogledajte na primjer uhićenje Gorbačova u Adači, gdje ga drže podalje, osiguraju državnu strukturu u glavnom gradu i zatim proglase cijelu operaciju završenom. Jedan način da se shvati današnja situacija jest da se Putin više brine zbog pokušaja atentata na njegov život nego zbog nekoga tko bi pokušao preuzeti kontrolu na tradicionalniji način. Što se tiče prijetnje državnim udarom, Šojgu je zanimljiva osoba na koju bi se moglo uprijeti prstom. On i Putin imaju ili su imali blizak odnos, a možete pronaći beskrajno mnogo fotografija na kojima su zajedno na odmoru. Dio razmišljanja o tome zašto je Putin bio, odnosno jest, tako blizak s njim, jest taj što je Šojguov otac bio etnički pripadnik turkijske skupine iz Sibira. Šojgu stoga nije predstavljao prijetnju, jer politički moćnici u Moskvi ne bi prihvatili njega kao novog vođu ako bi ikada pokušao svrgnuti Putina. Zato je tako dugo bio ministar obrane, a čak i nakon što je rat pokazao da je neučinkovit na toj poziciji, prešao je na mjesto tajnika Vijeća sigurnosti. Ali obavješteno izvješće kaže da je možda ipak prijetnja. U svakom slučaju, mislim da je važno uzeti ovako procurjelo obavješteno izvješće s dozom opreza. Lako je sve to izmisliti, pustiti u javnost i onda gledati kako Moskva reagira u paranoji. Alternativni naslov za ovo mogao bi biti: obavještajna agencija možda provodi operaciju utjecaja, ali ne mislim da bi to privuklo toliko klikova. Također mislim da je važno razumjeti opću situaciju u kojoj se Rusija trenutno nalazi. Na svom drugom kanalu posvetio sam cijeli video Geopolitics Helpline na toj temi, ali još uvijek moramo odvojiti clickbait naslove poput Putin je gotov ili Rusija je slomljena od stvarnosti situacije. Ruski položaj izgleda znatno lošije nego prije godinu dana. Ali postoji velika razlika između toga da je Rusija na rubu sloma i toga da Kremlj mora ponovno razmisliti o ekonomskoj strani rata. Sada, može li doći do puča ili nekakvog prosvjednog pokreta na ulicama Moskve? Naravno. Ali također je važno shvatiti stvarnost da su to još uvijek događaji s malo vjerojatnošću i ne biste trebali vjerovati komentatorima koji već 2 godine govore da je Rusija 2 tjedna udaljena od kolapsa. Ističem ovu točku jer ona utječe na to što bi Ukrajina trebala učiniti s prilikom koju joj pruža dan pobjede. Prema narativu da je Putin gotov, javni napad na paradu bio bi konačna točka sloma za zemlju. I razumijem zašto taj narativ postoji. To je tip stvari koji biste vidjeli u filmu, pa je lako zamisliti uvjerljiv način na koji bi jedna bomba na jednoj paradi mogla srušiti cijelu zemlju. Ali to bi također mogao biti samo politički udarac za Putina, koji Kremlj pokušava spasiti prikazujući Ukrajince kao divljake, čime se obnavlja potreba da se slomi Kijev. No, da se vratimo na problem obrambene raspodjele, Rusija bi trebala izjednačiti sve te rizike. Iz naše perspektive kao tipkovničkih ratnika, još jedan napad na rafineriju nafte trebao bi imati istu očekivanu ratnu korist kao i napad na paradu. Činjenica da bi ovo drugo dalo bolje popratne kadrove nadoknađuje se većom koncentracijom obrane u glavnom gradu, pa je tako i manja šansa Ukrajinaca za uspjeh tamo. Dakle, koji su naši zaključci za danas? Suprotstavljena primirja bila su duhovita diverzija koja neće imati veći stvarni utjecaj na rat. Parada povodom Dana pobjede stvara sigurnosnu ranjivost za Rusiju, ali stvarni rizik na kraju se raspoređuje na sve druge ranjive objekte u zemlji. I trebali bismo priznati, ali ne i pretjerano reagirati na to novo sigurnosno izvješće, baš kao i na svaki drugi veliki novi razvoj događaja u ratu. U međuvremenu, ako želite saznati više o problemima koji nastaju zbog dizanja panike oko navodnog skoro kolapsa Rusije i usput kako Ukrajini zapravo pružiti bolju političku podršku, pogledajte onaj video geopolitičke linije pomoći koji sam ranije spomenuo. Ako vam se svidio današnji video, molim vas lajkajte, podijelite i pretplatite se.
i vidimo se sljedeći put. Čuvajte se.